Dobrodošli u projekt Art School. Ova dramska vježba zove se Zvučni stroj. U ovoj vježbi radit ćete i učiti u grupi. Istovremeno ćete raditi na kombinaciji pokreta tijela sa zvukovima te na koordinaciji vlastitih pokreta sa ostatkom grupe. Da bi vježba funkcionirala i bila uspješna, učit ćemo kako da organiziramo sve polaznike u aktivnosti, budući da je nužno da se pokreti i zvukovi koji će se koristiti ne ponavljaju i da su kreirani tako da prate određeni slijed. Shodno tome, učit ćemo međusobno komunicirati, poštivati red i surađivati jedni s drugima. Na kraju dobro odrađene aktivnosti naučit ćemo stvoriti taj zvučni stroj koji će funkcionirati u sudjelovanje cijele grupe. Nakon što napravite ovu vježbu, razumit ćete da se ovdje radi na povjerenju u druge, ali i u sebe. Svatko mora surađivati i dati sve o sebe kako bi taj zvučni stroj radio. Osim toga, shvatit ćete da smo razvili i radili na vještinama kao što su svjesno korištenje tjelesne inteligencije, timski rad, kreativne metode ili slušanje i reakcija, te ćete isto tako biti i sretni zbog ponovne mogućnosti igranja. Čestitam na završetku ove vježbe. Za više vježbi i videozapisa prijavite se na web stranicu Art School.